Draga braćo i sestre, 4. nedjelja došašća nam jasno govori ne da je vremena sve manje, nego da je vrijeme isteklo. Gotovo da bismo mogli reći što je pripravljeno je, Božić je pred vratima. Ostaje nam samo ono još najvažnije, ispovjediti se i možemo ući u božićno slavlje. Pred vratima božićnog slavlja tek su 3 zornice još pred nama ove godine, od ove 4. nedjelje došašća. Čuli smo i danas 3 predivna odlomka, kao i uvijek, zajedno s psalmom i 4, svečani početak Pavlove poslanice Rimljanima. Sav ovaj odlomak jest uvod, pozdravi, milost vam i mir od Boga Oca našega i Gospodina Isusa Krista. Želim vam mir. Želim da mir uđe u vaša srca i Božja milost. Jer tamo gdje dolazi Bog, dolazi i njegova milost. Sve je ovo upućeno, kaže sveti Pavao, vama, miljenicima Božijim. Miljenicima Božijim. Ništa manje od toga. Ne onima u Rimu samo koji su tada bili, nego svima nama. Božja riječ je upućena miljenicima Božijim. Ti si Božji miljenik. Na drugom mjestu kaže Sveto pismo, ti si milje Božje. Na 3. kaže, Bog nas je zamilovao u ljubljenome. Ti si Božja milina. Ti si ljubljeno Božje dijete. I takvim se valja prepoznati. Mi živimo u vremenu kada patimo, uvijek se patilo od titula, pada nam teško ukoliko nas netko ne prepoznaje, ne vrednuje. Ovo je najviše što možemo biti i dobiti, Božje dijete, miljenik Božji. Ne samo mi, kao zajednica, kao crkva, nego svatko od vas. Ja sam miljenik Božji. I to je ono najveće što možemo dobiti. Božja milina se izlijeva na nas. Božja milina. Miljenik Božji. Ja Bogu nisam broj. Ja Bogu nisam neki tamo. Ja sam njegov miljenik. Moja glava i tvoja glava počiva poput glave svetog apostola Ivana na Isusovim grudima. Ali još važnije, Bog me nosi u svome naručju. Toliko mi je bliz, da sam mu dragocjen, svatko od nas. Jedan više manje, rekao bi ovaj svijet, nema veze, Bog to nikad ne govori. I ostaje vjeran do kraja, i kad mu se mi iznevjerimo, i kad mi od njega odlazimo, i za njega ne marimo, i kad idemo i živimo protiv njegove riječi, Bog ostaje vjeran. Bog od tebe ne odustaje, Bog od nikog ne odustaje. Bogu je svatko dragocjen. I bori se, sjetimo se prispodobe o izgubljenoj ovci. Ostavlja 99 u gorama i odlazi tražiti onu izgubljenu. Jer je svatko od nas njegovo dijete. Poput izgubljenog sina čeka nas. I želi da smo svi u njegovom domu. Mi stalno izlazimo i ulazimo. Ne uspijemo dugo se zadržati. A on nas uvijek čeka. I ostaje vjeran do kraja. Ti si miljenik Božji. Pozvanicima, kaže, svetima, po pozivu svetima. Tvoj je poziv svetost. Biti kao Bog, biti sličan Bogu, ne zauzeti njegovo mjesto. Zmija na početku obećava čovjeku, ako zagrabiš ono što ti je Bog rekao, nemoj dirati, bit ćete kao bogovi. Zmija nam obećava nešto što već imamo. Ja sam Božje dijete, ja sam Božja slika. Ne može mi zmija dati nešto što mi je Bog već dao. Zmija je željela zauzeti Božje mjesto. Na to izaziva i čovjeka biti Bog sebi i drugima. I tu je naše zalutavanje, tu je naša izgubljenost, tu je naš pad. Ali biti kao Bog, to već imamo. To ti je Bog dao, Božja si slika, Božje dijete. Bog nas je pobožanstvenio, mi smo Božja djeca. Ne može nam
nikakva zmija dati ni ponuditi nešto što već imamo. To nam pripada, biti svet. I sam će Isus reći, budite sveti, kao što je svet Otac vaš nebeski. To je naš poziv. Biti što sličniji Bogu, biti njegov odraz, njegova slika, njegovo svjetlo u ovom svijetu. Mi smo svijeća koju Bog želi zapaliti. Smisao svijeće je da gori. I ove svijeće, ovo betlehemsko svjetlo, gori, ali svijeća se troši, izgara. I to je njezin smisao. Svijeća je svijeća samo dok u sebi, na sebi ima svjetlo. Kad je ugasimo, ona više nije svijeća. Mi ćemo i dalje zvati svijećom, ali od svijeće nije ostalo ništa, jer bit svijeće je svjetlo. Svijeća bez svjetla nije svijeća. Može biti najljepše oblikovana, ali samo hrpa voska. Tek svjetlom ona živi svoju bit i izgara, troši se, nestaje, umire. Ali je to poanta života, izgarati, živjeti za druge, u svemu onom na što me Bog poziva, izgorjeti poput Kristova života. A Bog nam otkriva svoje ime. Ne samo kako otkriva Mojsiju, ja sam onaj koji je tu, koji je uz tebe, za tebe, koji sam stvaran, koji sam živ, uz tebe. Bog s nama, Emanuel. Bog koji je uz mene, to je njegova bit. Bog koji nije dalek, Bog koji je bliz, Bog koji je zakoračio u moj život, u ovaj svijet. Isus Krist, piše Sveti Pavao, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego je oplijenio samog sebe. Gotovo odrekao se svoga božanstva i postao ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Odriče se svoga božanstva i postaje čovjekom. Biti čovjek je nešto tako veliko, jer Bog htio postati čovjekom i postaje čovjekom. Budi ono što je i Bog htio biti i postaje čovjekom. Budi čovjek. Čovjek koji je svijeća, koji izgara, koji se daje. A Bog je onaj koji je tu s nama. S nama Bog. Drugo Isusovo ime, ime Isus. Bog spašava. Božja bit je spasenje. Bog koji je s nama nosi nam spasenje. I navještaj božićni biti će rođen je spasitelj. Onaj koji nas otkupljuje, koji plaća naše dugove, oslobađa nas iz ropstva, plaća svojom krvlju da bismo mi imali slobodu, da bi nas izvadio iz ropstva. I dolazi na najnevjerojatniji način. Dolazi kao dijete. Zato ga mnogi Židovi, velika većina njih, nisu prepoznali. Oni su očekivali spasitelja, Mesiju, pomazanika, ali na neki triumfalistički način, vojskovođu, kralja, silnog, moćnog, snažnog. Dolazi dijete. Dijete. U jednoj siromašnoj obitelji, u siromaštvu, ulazi u jasle, u štalice. Kako prepoznati Boga u jaslicama? A dolazi nam tako. I dolazi među one zadnje koji žive vani na otvorenom, među prljave, fizički, ali i duhovno nečiste, među pastire, koji su morali proći obred čišćenja da bi ušli među ostalu populaciju. Dolazi među prezrene, među zadnje. Gotovo danas bismo mogli reći među beskućnike. I sam nema krova nad glavom. Dolazi siromašan u siromaštvo. I takav nam se otkriva. Josip i Marija mnogo toga ne razumiju, mnogo im toga nije jasno kako bi i bilo. Kako razumjeti takav Božji dolazak? Čitamo ovih dana i danas ponovno Marijino čuđenje, Josipovo čuđenje, zatečeni su. Pa kud ja? Pa kud meni? Pa ne razumijem, ne znam, nije moguće. Bogu je sve moguće.
I Marija na te riječi kapitulira. Evo me, neka bude po tvojoj riječi. Ti očito, Bože, mi nekad znamo to reći onako malo zajedljivo, očito ti, Bože, znaš bolje nego ja, pa eto, neka ti bude. Ne, Marija nije tako rekla. Ne, ja ti vjerujem. Ja znam da ti znadeš bolje. I prihvaćam tvoj plan. Josip također. Ne želi Mariju izvrgnuti sramoti. Smišlja kako da je potajice otpusti. Želi se izvući iz tog plana. Jer zna da to nosi određene nevolje i za njega i za Mariju. Želi nekako zataškati sve to. Bog mu progovara, ne boj se, Josipe. Ne boj se. Ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. To je Božje djelo. I Josip prihvaća Božji plan. Odustaje od svojih, prihvaća Božji plan. Došašće i Božić to stavlja pred nas. Ne nekakav božićni trajna nina ni nena. Božićne pjesme su pune nježnosti. Zato što stojimo pred djetetom. Ali Božić je zahtjevan. Božić nije ljepota. Božić nije nježnost. Božić je grubost. Jaslica i štalica. I grubost našega života. Grubost u smislu zahtjevnosti. Bog ne želi da mi ostanemo zadivljeni, raznježeni pred jaslicama. Božić je blagdan topline. No kakve topline? Jedina toplina je ona Božja. A ako ta toplina ne uđe u moj život, možemo mi popiti kuhanog vina koliko hoćemo, blagdanskih, predivnih, božićnih ručkova i večera. Ali ako tu ne bude topline, ne da je jadan Božić, nego ga nema. Neće ga biti. Biće onog u kalendaru, a ne u mom srcu. Bog ne dolazi da se divimo jaslicama. Bog ne dolazi da se mi družimo, da nam bude lijepo. A Bog sve to želi. Ali želi ući u moje srce. Ako ne uđe u moje srce, Božića za mene neće biti. Ostaću bez njega. A Bog mi ga nudi. Jer je Božić Božji dolazak u moj život. Ne boj se pustiti Boga u svoj život. Ne boj se otvoriti svoje srce Bogu. Ne boj se dopustiti Bogu da te zapali. Da budeš ti betlehemsko svjetlo, da ti goriš u tami ovoga svijeta. Za to svjetlo nosiš. Ne boj se, jer je Bog s tobom. Bog je Emanuel. Bog je s tobom. Bog ulazi u tvoj život. Bog želi tvoj život osnažiti. Ti si Božji miljenik. Raduj se zbog toga. Bog svoju ljubav nosi na ovaj svijet. To je Božić. To je njegov bit. Bez toga Božića neće biti. Neka nam se Božić doista dogodi. Danas. Sada. Otvorimo svoje srce i zavapimo. Bože, uđi u moj život. Ispuni me. Evo me. Evo me poput Marije. Evo me poput Josipa. Evo me poput tolikih drugih koji nisu ostali po strani, nego su stavili svoje živote u tvoje ruke.